Evo, druga dodjela nagrade Lux je završila, odnosno imamo pobjednicu Luxija 2022. godine. To je Tina Vukov. Tina, čestitam na Luxiju, na najbolju odjevnu kombinaciju na Dori 2022. Hvala vam puno, hvala svima koji su glasali i jako mi je drago, zbilja sam se potrudila oko stylinga, Zigman je ovaj put napravio nešto fantastično, ja sam se ugodno osjećala i evo, hvala svima kojima se svidjela moja haljina. Koja je priča o haljini, koja je pozadina? Pa zapravo pozadine nema, ja sam htjela da to bude nešto u duhu pjesme i rekla sam Zigmanu otprilike kako bih htjela da to izgleda, ovako sirenasto, da bude moćno, da bude, da daješ neku dodatnu vrijednost pjesmi. I kad sam vidjela, haljinu živo, baš sam bilo iznad očekivanja. To su potvrdili stručni žiri i naši gledatelji Dore na portalu Eurosong.hr. Kakvi su dojmovi oko Dore? Pa evo, bilo je super, ja sam zadovoljna s nastupom, adrenalin je bio tu, imala sam laganu tremu. Rezultat, ne opterećujem se time, rezultat je takav kakav je, ali jako smo se zabavili i ovo je bilo jedno nezaboravno iskustvo. I za kraj, evo, tko je sve u tvom cijelom stylingu zapravo sudjelovao? Evo, sudjelovao je Zigman s haljinom. Sudjelovao je Ivan Bošnjak za frizuru i Maja Zatezalo za šminku. Sjajno. Hvala ti puno, Tina, i puno sreće za dalje. Evo, hvala vama i hvala za nagradu.